Poštovani potpredsjedniče Hrvatskoga sabora, više od simbolike da mi upravo vi u pravilu čuvate leđa. Zastupnice, zastupnici, državni tajniče, poštovana ministrice, kako ne bi zaspali od dosade, treba reći sljedeće. Suština ovog zakonskog prijedloga o audiovizualnim djelatnostima kao i važećeg istoimenoga zakona bilo je ne ono što smo slušali dosadašnjim birokratskim meta jezikom, već isključivo ono što se nalazi pod točkom 5 i nazivom Hrvatski audiovizualni centar, skraćeno HAVC. HAVC kao javna ustanova koju je osnivač Hrvatska država, a ne skupina takozvanih stručnjaka ili privatno trgovačko društvo za ostvarivanje privatnih poslovnih interesa. Začet kao i mnogo štošta drugoga u vrijeme Sanaderove hrvatske Vlade, ne kao instrument određene državne kulturne politike prema hrvatskom filmu, već u stvarnosti tek kao instrument zadovoljavanja partikularnih poslovnih i financijskih interesa određenih redateljskih i producentskih koterija. HAVC se kroz desetljeće kao pojam pretvorio u istoznačnicu za sofisticiranu i zakonski institucionaliziranu interesno koruptivnu i klijentelističku mrežu s obilježjima hobotnice čiji su pipci duboko zadirali i zadiru u medije i napose u politiku pretvarajući ministre, točnije ministrice kulture, tek u njezine pouzdanike i izvršitelje. Iako značajan broj aktera ove interesno koruptivne i klijentelističke mreže, posebice njezina dugogodišnja glava, predstavljaju ljudi lišeni bilo kakvih dubljih svjetonazorskih ili političko-ideoloških uvjerenja, uz iznimku onih tvarne naravi, svoje su djelovanje i estetiku vješto prilagodili dominantnoj međunarodnoj kulturno-idejnoj festivalskoj konjunkturi, a kako bi svoje kritičare sve do danas prokazivali etiketama zatiratelja umjetničkih i stvarateljskih sloboda, natražnjaka, provincijalaca i uskogrudnih nacionalista, što je samo po sebi uz stanovitu filmsku estetiku i tematske preokupacije trebalo otvarati i otvara vrata međunarodnih filmskih festivala i žirija. U svome izlaganju ću se suzdržati od svjetonazorske, vrijednosne i estetske polemike i prosudbe, već se u ime kluba Neovisni za Hrvatsku želim usredotočiti na ono jedino bitno u kontekstu ovog zakonskog prijedloga. Temeljni problem hrvatskoga filma i hrvatske kinematografije u kontekstu ovog zakonskog prijedloga, osim stanovitih bezidejnosti i problema nadarenosti i nenadarenosti, što prepuštam drugima, nije navodna prijetnja državnog upravljanja iz takozvanih ideoloških pobuda, već problem glasi nejasna podjela novca hrvatskih poreznih obveznika unutar HAVC-a, podjela prema nejasnim kriterijima, točno izostanak bilo kakvih kriterija osim interesno klijentelističke povezanosti s klasičnim obilježjima korupcije, na što sam i u svojstvu ministra mjesecima ukazivao, suočen s medijskim agitpropom i difamacijskom kampanjom te iste koruptivne mreže koja je u grčevitom pokušaju očuvanja zatečenih monopola tu kampanju prenijela i na međunarodno područje. Hrvatsku kinematografiju ne treba štititi od države i oni koji ukazuju na korupciju i klijentelizam, već od svih oblika kriminala i različitih pronevjera novca hrvatskih poreznih obveznika, od nenadarenosti, točnije od samoga HAVC-a. Ponavljam, HAVC nije trebao biti privatna tvrtka, u to se pretvorio, već instrument hrvatske državne kulturne politike, a što nikada nije postao. Na brojne nepravilnosti i protuzakonitosti u HAVC-u upozoravalo se godinama bez bilo kakvih stvarnih učinaka. Takve prakse trajale su i traju još uvijek do zadnje minute mandata faraona hrvatskoga filma, koji se povukao tek nakon objave nalaza državne revizije, nagrađen od svoje bliske suradnice i pouzdanice u upravnom odboru HAVC-a
današnje ministrice kulture mogućnošću da sam odstupi umjesto da bude smijenjen te podvrgnut odgovarajućem kazneno-pravnom postupku. Nalaz Državne revizije iz 2015. godine je tek kap u moru nepravilnosti, različitih zloporaba, položaja i protuzakonitosti u posljednjih više od 7 godina. Činjenica da se nalaz Državne revizije kao i ostale notorne činjenice i dokazi odbacuju i relativiziraju od strane zakonski institucionalizirane interesno koruptivne hobotnice dokaz je ustrajnosti da se u tome i dalje nastavi. Sada u zaštitu i pokroviteljstvo Ministarstva kulture, hrvatske Vlade i ovoga Hrvatskoga sabora pred kojim se umjesto zakonskog prijedloga sa svrhom korjenite demontaže ne hrvatske kinematografije već institucionaliziranih sustava višestrukih sukoba interesa i koruptivnih mreža našao ovaj kamilica zakon s kozmetičkim promjenama koji ni na koji način ne mogu promijeniti ono u što se HAVC izrodio. Hrvatski sabor i javnost ne smiju nasjesti na politički i parapolitički agitprop i pamfletizam o navodnom nasrtaju na umjetničke slobode i autonomiju filmskog stvaranja, već se treba usredotočiti na ključne točke. Kako spriječiti daljnju razdiobu javnog novca i grabež unutar kruga jednih te istih tvrtki i poslovnih interesa, te može li klika iz dvaju udruga, Društva hrvatskih filmskih redatelja i Hrvatske udruge producenata mobingirati i monopolizirati hrvatsku kinematografiju za svoje poslovno-ideološke ciljeve i interese koji, ponavljam, nisu isto što interesi hrvatskoga filma i hrvatske kinematografije. Za plastičnu ilustraciju modusa operandija razdiobe javnoga novca tek primjeri. Jedan uvaženi celebrity hrvatski redatelj srednjih godina od HAVC-a prvo kao redatelj dobiva novac za film 3.600.000 kuna, producent stanovita Kinorama 2008. Zatim isti za razvoj projekta drugog filma 150.000 kuna, producent Kinorama 2011. Zatim za isti film 4.800.000 kuna, producent Kinorama 2012. Malo iza toga uvaženi redatelj sada kao umjetnički savjetnik u HAVC-u u tandemu s drugim umjetničkim savjetnikom u isto vrijeme zaposlenikom Hrvatske radiotelevizije odobrava 3.200.000 za drugi film, producent naravno Kinorama 2014. Isti umjetnički ravnatelj 2014. godina film takozvani zombi horor komedija debitanta u cvijetu mladosti stanovitoga Predraga Peđe Đ Ličine, posljednji Srbin u Hrvatskoj, 3.200.000 kuna, producent naravno Kinorama, film koji još uvijek s nestrpljenjem očekujemo, a koji je gospodin Ličina najavio 2015. Sada je 2018. kao film koji bi trebali slaviti svi takozvani radikalni desničari u Hrvatskoj, ali koji da bi bio slavljen prvo mora biti snimljen. Dalje, isti umjetnički savjetnik, treći film, 3.200.000 kuna, producent, pogađate, Kinorama 2015. Pojednostavljeno, prvo dobivate javni novac od HAVC-a za snimanje filmova s producentskom kućom Kinorama. 2 godine kasnije kao umjetnički savjetnik istoj kući dodijelite 9.600.000 kuna javnog novca. Jednostavno, samo treba znati kako, ne treba se zvati Ernest, dovoljno je zvati se na primjer Dalibor. Usporedimo to s praksom različitih briselskih europskih tijela koja je vrhu naravno mjerilo i predsjedniku Vlade i ministricu kulture. Osobe koja radi u nekoj ustanovi ili
tvrtci 5 godina nakon prekida radnog odnosa ni na koji način ne smije evaluirati projekte iste tvrtke. Pa zašto je nešto što nije dopušteno europskom briselskom Jupiteru dopušteno hrvatskom filmskom volu? Jedan od prigovora ne samo mojim postupcima i argumentima bio je da je riječ o reakcionarnom pokušaju demontaže hrvatske kinematografije upravo u trenutku kada ona zahvaljujući HAVC-u doživljuje renesansu, da ne kažem klimaks, ili kao što bi rekla gospođa Pusić, dakle to su sjajni trenuci hrvatskoga filma. Naravno ona to kaže kao jedna od bliskih suradnica i zaštitnica gospodina Hribara, čiji su najvažniji umjetnički dosezi među ostalim i snimanje predizbornih spotova za Hrvatsku narodnu stranku. Dakle, istu tu dosjetku o prepoznatljivosti neviđenim uspjesima hrvatskog filma ipak treba sagledati izvan medijskih mitova i legendi, isključivo na temelju činjenica. Jedini hrvatski film, ponavljam jedini od 1991. i uspostave hrvatske državne neovisnosti koji je bio u službenoj konkurenciji jednog festivala A kategorije, dakle Berlin, Cannes, Venecija, je film jednog uvaženog hrvatskog redatelja na Berlinskom međunarodnom filmskom festivalu, ali 2004. kada na sreću uopće nije postojao HAVC. Sva ostala redateljska naslikavanja na crvenom tepihu izvan službene konkurencije Canneskog filmskog festivala dobro izgledaju na duplerici Glorije, ali su nedovoljna za prosuđivanje istinskog međunarodnog uspjeha hrvatskog filma. Uspoređivati to sa stvarnim međunarodnim postignućima iz vremena jugoslavenske kinematografije, primjerice zloglasnih Kusturice ili Zafranovića, s moje strane bilo bi potpuno neumjesno. Dakle, u zakonu ima i nekoliko kozmetičkih zahvata koji svakako nisu po volji elementima koje sam uvodno opisao. Primjerice, kad je državna revizija dala pravorijek da ravnatelj HAVC-a ne može vršiti plaćanje iznad određenih odnosa, sadašnja ministrica kulture, tada u svojstvu članice upravnog odbora, kao istaknuta stručnjakinja za filmsku produkciju, komentirala je da je takav nalaz suprotan duhu autonomije HAVC-a. Sada je u ovom prijedlogu postupila suprotno, pa se može dogoditi da ravnatelj stvori financijsku obvezu zaključenjem ugovora da ministar odbije izvršiti plaćanje po tom ugovoru, što naravno držimo svrhovitim. Ono što je javnosti promaklo, ista ona skupina redateljsko-producentskih agitatora i branitelja takozvane autonomije HAVC-a sada šuti, ne organizira bioskopska bdjenja pod krilaticom da politika ograničava autonomiju filma. Sada im nije puko film kao što im je puko onda kada je trebalo sanirati javnu štetu od revizorskog nalaza. Postavlja se pitanje zašto? Zato što su upravo oni kalkulanti i politikanti jer ne žele dovoditi u neugodan položaj ministricu, kolegicu iz upravnog vijeća HAVC-a, tada u svojstvu stručnjakinje za filmsku produkciju, a u ovoj političkoj HDZ-HNS konstelacije zapravo zadovoljni činjenicom da se putem svojih interesnih udruga te nadzorom nad umjetničkim savjetnicima i raspodjelom novca zadovoljili svoj primarni hranidbeni interes. Osoba ministrice i način izbora svih tijela HAVC-a za njih je egzistencijalno jamstvo nastavka djelovanja po starom, neovisno od slova zakona, što je zapravo kratkovidno postupanje i zanemarivanje činjenice da je politička konstelacija promjenjiva, te da u Ministarstvu kulture neće do kraja svijeta i vijeka sjediti njihovi pouzdanici. Iako Klub Neovisni za Hrvatsku odbacuje ovaj smokvin list, dakle zakona kao takvog, zbog javnosti će u proceduru staviti amandmane bez iluzije o njihovu prihvaćanju. Tek na primjer minimum koji tražimo je promjena definicije hrvatskoga filma koji nije i ne može biti film kojeg stvara strani redatelj. U zakonu je nedopustivo ostavljanje i tumačenje ili tko je autor hrvatskog filma, pravo natjecanja na većini europskih i izvan europskih fondova u kategoriji nacionalnih kinematografije uvjetovano je državljanstvom redateljima.
Dakle, drugo, Ustav Republike Hrvatske, ne mislim na stanoviti film, jamči jednakost pred zakonom, stoga u članku 33. ne smiju se dovoditi neke strukovne udruge, već omogućiti svima koji postoje ili koji će se tek realizirati. Završit ću parafrazom zlogukog i nažalost ostvarenog proročanstva jugoslavenskih komunista i nakon Tita Tito i nakon Hribara Hribar, možete biti zadovoljni svojom pouzdanom suradnicom i današnjom ministricom kulture, iako ste morali nevoljko staviti glavu na panj. Jedna rečenica, vaš dug će i dalje neometano lebdjeti Ministarstvom kulture. Država vas je razmazila, dala igračku i ona vam treba oduzeti. Hvala lijepa, dao sam vam opomenu radi